Poštovani gledatelji televizije Jadran, dobroveče, dobrodošli u emisiju Pisme za dušu. Kao što vidite na početku emisije, još smo u blagdanu Uskrsa, pa ću ovom prigodom i čestitati vam svima Uskrs, Božji blagoslov i svako dobro. Specijalna emisija povodom Uskrsa, jedan četvrtak, u nedjelju je bio Uskrs. Dakle, mogli ste vidjeti da su mi večeras gosti mješoviti pjevački zbor, kamerata, vokale iz Splita, sam dobro rekao? Točno. Jeste. Evo, za početak ja ću pozdraviti predstavnike mješovitog zbora, dakle, gospodična, ako se ne varam, Karla Mužinić i fra Jerko Kolovrat, ti sam dobro rekao? Je, dobro ste. Dobro večer, kako ste? Dobro. Kako vam je u studiju televizije? Pa, zanimljivo, prvi put sam ovdje. Prvi puta, evo. Interesantno, navikavamo se još uvijek na novi prostor. Meni je, u svakom slučaju, kad sam saznao da je ispred mene liječnica i da je Franjevac na župi u... Gospe Vangrada u Šibeniku. U Šibeniku, a liječnica je u Splitu, tako? Tako je. Tako je. Ne može bolje biti nego što je. Odnosno, ajmo sad ovako, o mješovitom pjevačkom zboru iz Splita, kad je osnovan, prije svega? Pa evo, zbor je zapravo relativno mlad. Osnovan je 2018. godine i on se zapravo razvio iz škole Cantorum Split. Dobro, tko je inicijator bio snimanja svega toga? Pa moraš da smo polako svi skupa bili inicijatori, ali je naša voditeljica Sara pogurala situaciju, a mi smo se složili. I sad ovako, znači u dvije godine već ste imali jako puno uspjeha, je li tako? Da, što domaći, što međunarodnih. Međutim, evo, baštinimo te uspjehe, možemo reći, i od prethodnog imena ovog zbora, a nosio je naziv Škola Cantorum Split. Doduše, kroz ove dvije godine neki članovi iz Škole Cantorum Split više nisu tu s nama, a neki drugi članovi, novi članovi su došli. Međutim, nastavili smo evo graditi na temeljima toga zbora. Evo, još smo malo proširili naš repertoar pjesama, bili smo fokusirani u prethodnom zboru, dakle, samo na sakralni karakter naših pjesama, a sada smo evo krenuli i na neke nove žanrove. Bravo. Mladi zbor, u dvije godine i već ste uspjeli snimiti CD. Tako je. Mi smo izrazito ponosni na taj pothvat. To je definitivno veliki uspjeh. Koliko vas ima više u tom zboru? 20. U broj se, možemo reći, kruže oko toga broja 20. Oko broja 20. Nekad malo više, nekad malo manje. Sad me razgovarao sam malo sa članovima, stvarno vas ima iz Imotskoga, iz Tugara, iz Šibenika, iz Tomislavgrada. Je, baš smo raznolike. Biograda, tako je. Kako ste se uspjeli skupiti sve to, mislim, stvarno? Pa, dobar glas se daleko čuje. Većinom su tu, možemo reći, studenti koji su se igrom prilika životnih našli u Splitu i pomoću nekih poznanstava, pa evo i preko oglašivanja preko interneta, Facebooka i tako dalje, su saznali za ovaj zbor, bilo da su ga čuli uživo, bilo da im je neki prijatelj ili prijateljica preporučio ovaj zbor i evo, hvala Bogu, tu smo gdje jesmo. Meni je fascinantno ovo sve, kako ste se povezali, sve to, mislim, stvarno, ne znam što bih rekao. Jedan fratar iz Imotskoga koji je u župi u Šibeniku dođe u Split, isto kako se sve dospojilo? Pa dobro, ja sam počeo pjevati u ovom zboru 2014. godine, tada sam još bio student u Splitu, međutim sada su se i moje životne prilike, okolnosti i službe malo promijenile, ali evo, budući da se uistinu osjećam jako dobro u ovom zboru i mislim da činimo jednu uistinu pravu stvar, tako sam uspio uskladiti sa svojim svećeničkim obavezama i ovaj zbor koji mi uistinu puno znači. Imate probe jedan put tjedno, ili tako? Probe su nam dva puta tjedno, ponedjeljkom i srijedom, na večer, 8 sati. Uspijete sve to uskladiti? Ako je dežurna liječnica, kako ona? Pa ja obično zapravo nema dežurstva, ja sam stomatolog i radim u privatnoj ordinaciji, ali eto, uspijem nekako uskladiti sve. To je ipak nešto što volim i moram naći vremena za to. Definitivno. Dobro, ja bih sad porazgovarao, pošto ćemo poslušati večeras kompozicije sa vašeg CD-a, malo o CD-u. Što je, kako je nastao, gdje ste snimali, kako je to sve bilo? Pa evo, nama je Sara jednu probu došla sa idejom, kaže, imam lijepu vijest,
snimat ćemo CD, naš prvi CD. I mi smo ono baš bili ushićeni radi toga, inače mi stvarno pozitivno primimo svaku tu neku novu ideju, da radimo nešto što nikad prije nismo radili. Tako da je nama to bilo ono kao super, može, odlično. I kad smo došli u crkvu Svetog Križa u Varošu, očekivali smo da ćemo mi to sve ono laganini odraditi, možda u nekoliko sati. Vidjeli smo, znači imamo 14 pjesama na CD-u, međutim to ipak nije bilo tako. Tako jednostavno, bilo je tu dosta vraćanja na početak, pa iznova, pa neko je rekao sve u krivo vrijeme, neko je krivo udahnuo. Tako da smo ubrzo shvatili da je to zapravo stvarno jedan mukotrpan proces i da je stvarno zahtijevao dosta velik angažman od svakog nas pojedinačno, ali i kao grupe. Ali smo stvarno ponosni na taj produkt što je izašao na kraju. I sam CD smo promovirali prošle godine u 5. mjesec na jednom jako lijepom koncertu koji je bio ujedno i početak, odnosno otvorenje festivala Sing in Split. Super. Jeste li imali producenta nekog na tome? Imali smo izvršnog producenta, Don Mihajla Provića. E, pa to bi bitno pozdraviti i zahvaliti se na svemu tome. Dakle, rekli smo na 14 skladbi na... Da, 14 skladbi na CD-u, a evo moram i ovim putem zahvaliti Uredu za pastoral mladih Splitsko-Makarske nadbiskupije, zahvaljujući našoj majstri Sari Dodik Baučić i evo nam Miši, kako mi od milja kažemo, Proviću, uspio se realizirati taj projekt koji je uistinu i s financijske strane zahtjevan, a i s one organizacijske strane. Ali evo sam CD je koncipiran u tri dijela. Prvi dio su marijanske pjesme, drugi dio su korizmene pjesme i na koncu završavamo sa jednim uskrsnim repertoarom. I to ćemo večeras poslušati sve. Poslušat ćemo sve pjesme. Evo, ja vam se zahvaljujem na gostovanju u uvodnom dijelu emisije. Želim vam puno uspjeha u budućem radu i idemo poslušati Mješaviti zbor. Hvala vama na pozivu. Hvala.
Yeah.
Eto ga, dragi moji, nadam se da guštate uz mješoviti zbor Camerata Vocale Split. Dakle, najavit ću kratki PP pa se vraćamo u drugi dio naše emisije. U Parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni i neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Dragi gledatelji televizije Jadran, evo nas u drugom dijelu naše emisije. Dakle, kao što smo rekli, mješoviti zbor Camerata Vocale Split su gosti u specijalnoj emisiji povodom Uskrsa, a pored mene je alfa i omega ovoga mješovitog zbora, dakle, gospođa, odnosno maestrica, Sara Dodik-Baužić. Dobro večer. Dobro večer. Jeste dobro? Dobro, hvala. Kako vam je bilo za Uskrs, recite mi? Evo, ako neformalno pitanje. Pa lijepo. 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 Uvijek s obitelji. Posebni su ti dani koje možemo provesti zajedno. Svaka čast. Ovako, da vam kažem, rekli su mi vaši sve najljepše vama i najbolje, da niste toliko ljuti, da ih ne tirate puno, imate dva puta tjednom probe, sve su mi rekli, i da ih jako dobro pazite, i da, ali iako su mi rekli da volite svi papati kao jesti, da cijeli zbor voli da puno da jede. Je li to istina ili nije? Pa svakako da zbor uz probe voli i druženja. Druženja, da nađu sebi motivaciju. Bravo. Ovako, sad ću malo, ovo sam se malo našali, ja naravno, Uskrs je, moramo se i veseliti. U svakom slučaju, recite mi, dakle, ovome drugome dijelu CD-a, prvi smo poslušali. Rekli su mi već na početku emisije gdje ste snimali i šta ste napravili. Kako vi vidite sve to dalje, kako vodite ovaj zbor?
Pa evo, zapravo sam sretna što smo uspjeli ostvariti ovaj CD i što je nekako realizacija nas potakla na promišljanje uopće o snimanju ikakvom, tako da raduje me i to snimanje i naš rezultat i vidjet ćemo sada što će biti dalje, hoćemo li nastaviti snimati ili više izvoditi, ali svakako da ima puno lijepih planova za zbor. Morate reći našem gledateljstvu, bilo bi dobro da znaju što ste vi napravili sve u 2 godine, odnosno gdje ste sve nagrade osvojili na kojim natjecanjima. Bili smo u Rovinju na državnom natjecanju, tu smo osvojili jedno lijepo zlato. Uh-huh. Bili smo nakon toga u Rijeci, također smo osvojili zlatna odličja. Evo, prije par mjeseci smo bili u Dubrovniku na međunarodnom natjecanju Adriatic Pearl. Uh-huh. Gdje smo također u šarolikoj konkurenciji uistinu dobrih zborova također osvojili 2 zlata i dobili smo pobjedu u kategoriji. Uh-huh. Tako da smo se vratili uistinu nasmijanih lica. Ali i vi osobno ste dobili kao dirigentica, je li tako, nagradu ili? E, jesam, da, evo, imala pa sam skrom, čast. Da, da. Yes. Moramo reći da, dakle, definitivno da nije to baš ovo što mi slušamo je stvarno veliki posao i treba to napraviti i treba tu puno raditi, to definitivno. Je, velik je trud, svakako zajednički i moram u ovom trenutku pohvaliti cijeli zbor za sav trud i svo vrijeme koje ulažu u zbor. Uh-huh. Jer mislim da su to izuzetni zapravo ljudi, jedna dobra grupa koja je prepoznala vrijednosti i kvalitetu ovakvog i druženja i glazbovanja i umjetničkog sagledavanja. Ingredientes nomino in sanctam civitatem.
catolamus, nos qui crucis exultamus, speciali gloria. Dulce melos ta.
majestrice, ovako, sad me zanima u 2020. godini. Što vas čeka, odnosno zašto se pripremate? Ja ispred sebe imam nekakav festival. Tako je. Evo, upravo držite knjižicu s prošlogodišnjeg međunarodnog festivala pjesme Sing in Split. Uh-huh. To je bila druga edicija. U 2020. nas čeka treći festival s jako puno izvođača. Preko 200 će biti izvođača i ove godine. I vrlo se radujemo ovom projektu. Cijeli zbor sudjeluje u organizaciji i trudimo se svim silama zapravo da u Splitu stvorimo tu jednu malu oazu pjesme. Bravo, svaka čast. Recite mi koliko vas osobno to iscrpljuje? Vi jako puno radite ovdje. Pa, dosta radim. Je, dosta radim. Nažalost, činjenica je da dosta sitnica i birokratskih problema pada na pojedinca ili pojedince, tako da ovakva jedna organizacija i za festival i za zbor nije moguća bez jako puno vremena koje zapravo treba uložiti mimo probe. Probe su samo jedan dio, ali za taj dio, naravno, tu treba i stručno vodstvo i priprema za probu, a ovo je jedan birokratski, jedna težina organizacije koju nosi i zbor i sva događanja koja su vezana uz zbor. Super. Evo, ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti u emisiji Pisme za dušu. Nadam se nagradi i ove godine. A kada smo rekli da će biti festival otprilike? Festival ovogodišnji počinje 27. travnja 2020. I završavamo 30. svibnja. Tako da kroz mjesec dana bit će različitih događanja. Bravo. Puno uspjeha u budanjem radu vam želim. Hvala najljepša. Hvala. Poštovani gledatelji televizije Jadran, emisije Pisme za dušu, nadam se da ste guštali večeras uz mješoviti zbor Kamerata Vokale Split. Pa još jedan put vam želim sretan Uskrs i blagoslovljen, naravno, i vidimo se u sljedeći četvrtak. Svako dobro. Stojite mi dobro.